Start! Start! Ajmo, guraj se okre. Krenulo. Gorcina ploče je najbolja! Ajde, Kamin! Bravo! Nakon Lore, evo nama, našega Nikole Vlahovića. Nikola, kako je stanje? Mario, svakim političarima, javnosti da rade slušatelji, ipak više zanima ova drama koja se odvija na rijeci, na srednoj rijeci između Stabine i Urada Ukoče. Stabine je prva, spominjan je u Pariću, ne u Pariću, nego je u Krmi. I evo ovdje sam predstava Kiroški bio prije Urada u Stabine Koče. Vidjet ćemo imaju li Gustavi još snage da napadnu Stabine da pokušaju da radi to prvo mjesto. Možemo pohvaliti Stabinu, možemo imati Stabine, odlično, drža sa prvo mjesto. I tiraju ritam, malo su odmarali, usporili su ritam, pazi da ponavno podigli. Stari, znate, jednog puta nema na vidiku, uopće ne znamo kako su zaostali i zaista je ovo dokaz koliko su ove dvije ekipe radile i koliko se spremale za ovaj maraton. To najbolje dočarava ova nekakva
sad vidi da crnog puta mi ne možemo vidjeti uopće sa svoje pozicije. Znači, ekipa koja je lani osvojila suvereno maraton Lađa, koja je bila zadnja srpske, koja je došla u posle s ogromnom prednošću između Slavine i Komina. Ove godine je toliko zadnja da ostala da ih uopće sada ne vidimo na ono razdole. Mi kad vidimo na sam ulaz u Ploče, Slavina je prva, Komin je nesrećice, Komin je izgleda na čeka, Slavin Maka čeka, Slavina Denica i koje nikad lijepo lepaju i zaista drže se prvo mjesto bez ikakvih poteškoća. Velika drama je ovdje na u cijeloj rijeci Černi slušatelji. Ne znam kad je ovako napredo bilo. Evo kada je gospodin Tonči naš vozač, kaže sad će sve maratona da se ne čeka što je ovakva drama. Ovdje od samog starta u Mestovici, evo ovdje do Slavke Ptis, Slavina i Komin jedni udruži. Prvi put je obraćao taj rečao negdje do Komina, onda su poslušali nisu se mogli znači. I zato su obliku da ostali za ove nijedne ekipe. Slavina i Komin ulaze jedni za drugima ovdje u Ploče. Vidjet ćemo kako će biti finiš ovog maratona, 18. punoljetnog maratona Lađa. Nekad ćete pamtiti ovaj 18. maraton u odličnoj borbi Slavine i ekipe Husara i Komin. Da je zasigurno je to i bitka dvoju trenera Ivana Šabijana i Ivana Krajine. Oni imaju također svoje motive da pobjede ovoj utrci, da se dosadnu jedan drugome. Vidjet ćemo možda sljedeća značajno dogoditi do samog kraja, ali meni se čini da Slavina će bez problema braniti ovu prvu poziciju. Tako da sada stvari stoji. Vodeća momčad. Husari komisiju u Pariću, ali teško će uspjeti preteći. Odnosno, evo sad već ulaze Lađe ovdje u Ploče i nemaju gdje ni priteći u ovom uskom dijelu. Velika drama i bitka za prvo mjesto na ulazu u Ploče. Evo ovdje gledatelja na rivi u Pločama, na mostu, sve je puno, zaista jedna lijepa slika koja će zasigurno se pamtiti. Jedna lijepa slika na ulazu u Ploče, naravno da su tome pridonijeli i odlična vožnja Husara i Slavine koji se ne srede. Voze kao da su tek krenuli u Mestoviću sa starta, a ne kao da su na cilju u Pločama. Velika borba. Slavina je prva, Komin je u Pariću. Evo baza tu jedna Lađa sa navijačima između nas i ovih Slavine i Husara. Tu su i suci, pa očito i ne smeta, ali neće upozoravati u Lađu. Navijači navijaju naravno za sve favorite. Velika drama cijeni slušatelji. Vidjet ćemo kako će se odviti ova finiš do 18. maratona Lađa. Do samog trena, velika borba. Znamo već na repu ćemo ponoviti da od ove godine nema toga da skupa se uđe za prvo ili drugo ili treće mjesto. To su ukinule, može pobjednik biti samo jedan. Pobjednik